Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli na još jedan video sat geografije. Moje ime je Mladen Tota i danas ćemo govoriti o razvoju industrije. Nakon današnjeg sata moći ćete objasniti pojavu industrializacije, deindustrializacije i reindustrializacije na primjerima. Isto tako moći ćete razlikovati stare i nove industrije, te opisati stare i nove industrijske prostore i pokazati ih na karti. Za ovaj nastavni sat potreban nam je sljedeći pribor: računalo s pristupom internetu, bilježnica, olovka i atlas, a video lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku, riješiti zadani zadatak te nastaviti dalje gledati video lekciju. Isto tako, u svakom se trenutku možete vratiti na bilo koji dio video lekcije i poslušati je ponovno. Za početak ponovimo, što je industrija? Industrija je djelatnost koja se počinje razvijati u 19. stoljeću, a u potpunosti je izmijenila svijet i način njegovog funkcioniranja. Bitno nam olakšala život, ali bitno narušila ekološku ravnotežu i pridonijela globalnom zatopljenju. Nabrojite neke industrijske proizvode koji nisu postojali kad su vaši bake i djedovi te vaši roditelji bili u vašim godinama. Važnost industrije. Industrija je uzrokovala najveće demografske promjene u povijesti čovječanstva, od rasta populacije pa do migracije. Industrijskoj revoluciji prethodila je agrarna revolucija, koja je omogućila veću proizvodnju hrane, te se oslobodio višak radnika koji se zatim zapošljava u industriji. Industrija je promijenila svijet i mijenja ga još i danas, omogućujući ljudima lakši život i korištenje izuma industrijskih proizvoda koji su donedavno bili često samo dio znanstveno-fantastičkih filmova, no i dalje, iako manje nego ranijih desetljeća, ovisna je o rudarstvu i energetici radi dobivanja sirovina za preradu i proizvodnju industrijskih proizvoda i za njihovo korištenje. Naprimjer, bez bakra nema vodiča za struju, bez struje ne možete napuniti mobitel niti upaliti svjetlo, dok bez nafte ne možete pokrenuti automobil. Razvoj industrije počinje izumom parnog stroja krajem 18. stoljeća, ali on ulazi u širu primjenu sredinom 19. stoljeća. Tako kroz povijest razlikujemo nekoliko faza industrijske revolucije. Prva industrijska revolucija, dakle druga polovica 18. i 19. stoljeća, bazira se na mehaničkoj proizvodnji, na energiji vode i vodene pare, te dolazi do razvoja prometa. Druga industrijska revolucija započinje krajem 19. te obuhvaća još prvu polovicu 20. stoljeća. Bazira se na električnoj energiji i nafti, a neka od njezinih osnovnih obilježja su izum pokretne trake te masovna proizvodnja. Treća industrijska revolucija obilježila je drugu polovicu 20. stoljeća, dolazi do automatizacije proizvodnje, do sve veće robotizacije i primjene robota, te do primjene računala u proizvodnji. Industrija 4.0 ili četvrta industrijska revolucija veže se za 21. stoljeće, a karakterizira je mrežno povezivanje uređaja, pametne tehnologije i umjetna inteligencija. Cilj je da se omogući autonomno komuniciranje među uređajima, analiziranje i prikupljanje velike količine podataka, autonomno donošenje odluka, praćenje imovine i procesa u stvarnom vremenu, stvaranje dodatne vrijednosti te vertikalna i horizontalna integracija. Jača proizvodna integracija dovest će do povećane produktivnosti, fleksibilnosti i kvalitete proizvoda te bržeg razvoja. Na kraju, posljedica svega će biti povećanje dobiti, smanjenje troškova i poboljšano iskustvo kupca. Naprimjer, mobitel locira da ste, kao i svaki dan u otprilike slično vrijeme, na putu kući, naprimjer iz škole ili s posla do koje vam treba oko 30 minuta. Automatski se preko rutera povezuje s uređajima u kući. Pali grijanje da vas dočeka topli dom, pali robotski usisavač koji će usisati prašinu, automatski javlja servisu kvarna perlica rublja koja se nije upalila u zadano vrijeme, pali svjetla na prilazu ako je u tom području mrak, naručuje artikle koji nedostaju u hladnjaku, a koje ćete usput pokupiti u trgovini, naprimjer kruh, mlijeko, voće ili slično, a prilikom ulaska u kuću pali svjetla u kući te pušta opuštajuću glazbu kako bi vas dočekalo što toplije i što mirnije okruženje u vašem domu. Analizom ovog grafa vidit ćemo kako se kretao i mijenjao udio zaposlenih u industriji od 1991. do 2020. te ćete moći zaključiti procese koje ćemo kasnije objasniti. Dakle, u svijetu od 1991. do 2020. odnosno, pardon, od 1991. do 2002. karakterizira smanjenje udjela zaposlenih u industriji.
Dakle, dolazi do procesa deindustrializacije, posebno u razvijenim zemljama. Međutim, od 2002. do 2020. udio zaposlenih u industriji raste. Uzrok tome je razvoj novih industrijskih područja, prije svega u slabije razvijenim dijelovima svijeta, jugoistočnoj Aziji, srednjoj i istočnoj Europi ili pak Latinskoj Americi. Ali i ponovni razvoj industrije u razvijenim državama Europe i SAD-a od 2010. godine. Blagi pad 2014. do 2020. je uzrokovan tercijarizacijom i robotizacijom, ali današnji udio zaposlenih u industriji zadnjih nekoliko godina kreće se dakle oko 23%. Industrija je temeljna gospodarska grana bez čijih proizvoda ne mogu funkcionirati niti ostali sektori djelatnosti, a ne bi bilo moguće niti snimiti ovu video lekciju. Analizom grafa jasno je da se najveći udio svjetskog BDP-a ostvaruje u tercijarnim djelatnostima preko 60%. Industrija s najvećim udjelom u BDP-u zastupljena je u novim industrijskim silama. Na primjer, u Kini čini oko 40% BDP-a, u EU i Hrvatskoj oko 25%, u Njemačkoj preko 30%, što je dokaz da je industrija zapravo temelj razvoja najvećeg europskog gospodarstva unatoč procesu tercijarizacije. Iako možemo uočiti da na primjer Nigerija i Indija imaju udio BDP-a iz tercijarnih djelatnosti u ukupnom BDP-u preko 55, odnosno 60%, i dalje veliki udio BDP-a ostvaruju u primarnom sektoru, što je dokaz njihove gospodarske zaostalosti, tek u zadnjem desetljeću bilježe brži razvoj industrije. Industrializacija je proces utjecaja industrije na promjenu geografskog prostora sa svim pozitivnim, ali i negativnim posljedicama koje ona nosi. Možete li na primjerima iz svog zavičaja nabrojati nekoliko pozitivnih, odnosno negativnih posljedica industrializacije? Proučavanjem utjecaja industrije na prostor bavi se grana geografije koja se zove industrijska geografija. Proces industrializacije u Europi veže se uglavnom uz Britaniju, odakle se industrializacija koncentrično širi na susjedna područja Europe, a kasnije i na ostatak svijeta. Ovaj dio Europe gdje industrializacija započinje danas je zapravo i najrazvijeniji dio Europe. Industrializacija je uzrokovala najveće demografske promjene u povijesti. Osim naglog porasta broja svjetskog stanovništva, primjetan je i njezin veliki utjecaj na unutrašnje migracije, prije svega na procese deagrarizacije i depopulacije na selu, uzrokovanih privlačnošću gradova i većim mogućnostima za zapošljavanje, što je uzrokovalo naglu urbanizaciju. Iz grafa koji je prikazan na ovome slajdu, vidljivo je da je proces urbanizacije u razvijenim zemljama, na primjer u Njemačkoj, bitno usporio, te da pritisak na gradove više nije toliko velik. Vrhunac urbanizacije bio krajem 19. stoljeća, a te su zemlje dosegle urbani maksimum, a sve je veća tendencija suburbanizacije i napuštanja velikih gradova. Na primjeru ostalih zemalja vidljivo je da je urbanizacija usko povezana s industrializacijom. Na primjer, industrializacija Hrvatske započinje nakon Drugog svjetskog rata, te dolazi do naglog porasta urbanog stanovništva od 60. do 80. godina. Na primjer, Novi Zagreb, Split 3, a isto, odnosno slično, je bilo i u Brazilu. Jača industrializacija, na primjer Indije, započinje tek početkom 21. stoljeća, a taj proces prate i deruralizacija i velike migracije prema gradovima, što uzrokuje stvaranje velikih ilegalnih naselja, odnosno slemova. Uzroci deindustrializacije, odnosno procesa koji je doveo do smanjenja industrije, odnosno važnosti industrije ukupno BDP-u, su bili liberalizacija svjetskog tržišta, utjecaj svjetske trgovinske organizacije, globalizacija međunarodne trgovine i proizvodnje, visoki ekološki standardi posebno u razvijenim zemljama, nedostatak sirovina, skupa radna snaga i skupo zemljište. Industrijski razvoj i nagli uspon istočnoazijskih zemalja, 2000 zemalja Srednje Europe, dakle članica bivšeg komunističkog bloka, te dijelova Latinske Amerike, prikazani na sljedećem grafiku. Analizom grafikona vidljivo je da istočnoazijske države u razdoblju 1980. do 2012. bilježe veliki rast BDP-a po stanovniku od prilike 4,5-6% godišnje, a udio industrije u BDP-u unatoč tercijarizaciji, na primjer u Singapuru, raste.
Naprimjer, isto tako i u Tajlandu i u Kini. Etiopija bilježi spori rast, razvoj i rast BDP-a po stanovniku od oko 0,5%, a dokaz slabe razvijenosti je što unatoč tako sporome rastu, udio industrije u BDP-u raste za više od 1% godišnje. Razvijene zemlje poput SAD, Japana ili Ujedinjenog kraljevstva bilježe rast BDP-a po stanovniku i rast standarda po stopi između 1,5 do 2% godišnje, ali unatoč tome udio industrije ukupno BDP-u pada zbog tercijarizacije društva i ekonomije. Usluge bilježe sve veći rast i sve veći udio u BDP-u, te važnost industrije pada, dolazi do procesa deindustrializacije. Deindustrializacija na primjeru Europe. Crvenom linijom je omeđen industrijski najrazvijeniji prostor Europe. Koja su područja Europe bila najpogođenija deindustrializacijom? Upravo ona gdje je industrija ovisila o mineralnim sirovinama koje su iscrpljene pa je stara industrija postala neprofitabilna te dolazi do zatvaranja velikih pogona u Engleskoj na prostoru Rura u Njemačkoj te na sjeveroistoku Francuske. Posljedica toga je bio porast nezaposlenosti, veliki prosvjedi radnika i sindikata, te želja da se radnici prekvalificiraju. Bila su pogođena i ostali industrijska područja Europe, poput Poranja i Sjeverne Italije. Nakon 1990. pada komunizma i raspada SSSR-a, dolazi do velikog industrijskog pada i zatvaranja pogona i starih industrija u industrijskim prostorima srednje i istočne Europe, na primjer u Češkoj, Šleskoj, Poljskoj, Donbasu, Ukrajini te u velikim gradovima i u njihovoj okolici, kao na primjer Zagrebu, Budimpešti, Minsku, Sofiji i sl. Međutim, deindustrializacija je vrlo brzo pokrenula i proces reindustrializacije, odnosno proces ponovnog razvoja industrije, ali ovaj put industrije koja proizvodi primarna dobra i od strateške važnosti za svaku državu, prije svega prehrambena, kemijska, vojna i farmaceutska industrija. Uglavnom, za razliku od stare industrije, je riječ o suvremenim industrijskim pogonima, a njihov razvoj često potiče i država kako bi ostvarila samodostatno gospodarstva, postala manje ovisna o zbivanjima na svjetskom tržištu, povezala znanost i industriju, na primjer u prehrambenoj industriji, te omogućila otvaranje radnih mjesta za slabije obrazovanu radnu snagu. Na primjeru aktualnih zbivanja vezanih za pandemiju koronavirusa, pročitajte članak te odgovorite na pitanja. Koji su uzroci nestašice lijekova i medicinske opreme u vrijeme pandemije koronavirusa? Odakle EU uvozi više od 40% lijekova? I zašto je važno da EU poveća proizvodnju lijekova i medicinske opreme? Na grafu lijevo vidjet ćete broj zaposlenih u industriji u zadnjih 8 godina raste, a razlog tome je upravo reindustrializacija SAD-a, odnosno povratak dio industrije koji je prije preselio SAD, na primjer, u Meksiko ili u neke druge države. Na primjeru Hamburga vidjet ćemo procese industrializacije, deindustrializacije i reindustrializacije. Uz pomoć slika na slajdu analizirat ćemo kako se izmijenila vizura luke. Najbrži razvoj europski gradovi doživljavaju upravo u vrijeme prve industrijske revolucije, kada veliki broj ljudi seli u gradove, što je uzrokovano procesom industrializacije. U drugoj polovici 20. stoljeća zapadna Europa ulazi u treću industrijsku revoluciju, napušta se klasična teška industrija i sve se više razvija high-tech i čista industrija. Porastom životnog standarda razvija se i ekološka svijest građana, te se stari industrijski kompleksi zatvaraju. Dakle, dolazi do procesa deindustrializacije, te veliki broj ljudi, odnosno industrijskih radnika, ostaje bez posla. Razvojem high-tech industrije započinje obnova i prenamjena tih prostora, ali se želi sačuvati arhitektura i vizura industrijskog područja, te oni poprimaju stambenu funkciju. Naprimjer, stara skladišta se pretvaraju u studentske domove, javne prostore ili pak u stambene zgrade. Postoje sjedišta kulturnih institucija, na primjer poznata opera u Hamburgu, obrazovnih institucija poput sveučilišta, znanstvenih instituta ili pak istraživačkih laboratorija. Ujedno se povećava udio zelenih površina i planira razvoj u skladu s načelima održivog i pametnog razvoja grada.
Hamburg je jedan od najboljih primjera gdje je stara luka zapravo od tog starog kompleksa u vrlo kratkom vremenu, dakle u zadnjih 20 godina, pretvorena u jedan moderni high-tech centar grada sa stambenom, poslovnom, ali i industrijskom funkcijom. Međutim, ovdje više nije riječ o klasičnoj industriji, nego o novoj high-tech industriji koja je smještena u nekima od ovih zgrada. Postoje razlike između starih i novih industrija. Industrija se u svom povijesnom razdoblju stalno mijenja. Ona ne nestaje, ona se samo razvija te se osuvremenjuje. Danas ne bi mogli planirati put na Mars bez proizvoda prve industrijske revolucije. Dobar primjer je i autoindustrija. Kako bi se ipak lakše razlikovala, industrija se dijeli na staru i novu. Pročitajte ova dva stupca te usporedite razlike između stare i nove industrije. Nabrojite nekoliko grana stare te nekoliko grana nove industrije. Prostor je glavni objekt proučavanja geografije. Industrija je naravno smještena u prostoru, te se prostorno i organizacijski kroz vrijeme mijenjala. Smještaj industrije ovisi danas o brojnim faktorima. Neki od njih su blizina sirovina, prometna povezanost, cijena i obrazovanost radne snage, ekološka ograničenja, opremljenost infrastrukture, politička stabilnost, porezi, a bitan je i psihološki faktor, na primjer odnos prema radu. Važnost ovih faktora se mijenjala kroz prošlost, kao što se mijenjala i prostorna organizacija industrije. Početkom industrializacije, industrija se smješta uz nalazišta sirovina zato što nije bilo mogućnosti njihovog transporta do većih gradova. Oko industrijskih pogona se zatim naseljavaju ljudi, odnosno industrijski radnici, te nastaju industrijski gradovi, poput Manchestera, Birminghama ili Leedsa u Engleskoj ili prostora Rura u Njemačkoj. Industrijske zone su dijelovi grada s izrazitom koncentracijom industrije, najčešće se nalazi na rubovima gradova zbog prometne dostupnosti. Srodne industrije na nekom prostoru se često radi bolje suradnje i uspjeha na tržištu međusobno povezuju u klastere. Na primjer, u Hrvatskoj je poznat klaster drvne industrije ili pak klaster metalne industrije. Industrijske komplekse, njih čini veći broj različitih industrija koje su međusobno povezane. Na primjer, Kutinska Petrokemija uz koju se razvijaju pogoni i industrije koje ovise o proizvodima Petrokemije. Ili pak industrijske parkove kojima je primarna aktivnost proizvodnja, ali su često vezani u sveučilišta i razvojne institute. Na primjer, Silicijska dolina, Colvert između Cambridge i Oxforda i sl. Industrijske regije su prostorno velika područja s koncentracijom industrije. U Europi su to Sjeverna Rajna-Vestfalija, Poranje, Pariški bazen, Sjeverna Španjolska ili pak Južna Švedska. Za njih je karakterističan proces deindustrializacije, ali i proces reindustrializacije i restrukturiranje klasične industrije prema suvremenoj industriji. Industrijska područja su najveća industrijska područja, a na karti, odnosno na slici 8, su prikazane plava, zlatna i žuta banana u Europi. Možemo vidjeti brojne promjene koje su se dogodile. Plava banana nju čini najrazvijeniji dio Europe, a proteže se otprilike od Engleske pa sve do sjeverne Italije. Njezino središte se premjestilo iz prostora zemalja Beneluxa prema jugu na prostor južne Njemačke prema Švicarskoj, odnosno sjevernoj Italiji. Razlog je razvoj nove industrije, velika ulaganja u znanost i obrazovanje, na primjer u južnoj Njemačkoj zadnjih 50 godina, u južnoj Francuskoj, sjevernoj Španjolskoj i sjevernoj Italiji. A naravno, tome pogoduje što današnja industrija nije više toliko vezana uz određeni prostor, već ljudi, odnosno moderni industrijski radnici koji rade u high-tech industriji, naravno mogu svoj posao, na primjer i u vrijeme pandemije, obavljati od kuće. Naravno, puno ugodnije živjeti, na primjer, na obalama Mediterana, u južnoj Francuskoj, u sjevernoj Španjolskoj ili pak u Italiji, nego što je to možda u kišnom Londonu. Isto tako, žuta banana, ona obuhvaća prostor starih, ali i novih industrijskih prostora Europe i obuhvaća nova velika tržišta, prije svega tržište Poljske. Zlatna banana na jugu, dakle koja se proteže od sjeverne Italije preko južne Francuske do istočne Španjolske, obuhvaća prostore koji se posebno razvijaju u zadnjih nekoliko godina, odnosno zadnjem desetljeću, a svoj razvoj, industrijski razvoj prije svega bilježe na i temelje na high-tech industriji.
Za kraj ponovimo. Navodeći primjere objasnite pojmove industrializacija, deindustrializacija i reindustrializacija. Nabrojite stare i nove industrije i objasnite razlike među njima. Opišite stare i nove industrijske prostore te ih prikažite na karti. Upute za izradu karata pročitajte na sljedećem slajdu. Otvorite poveznicu koja je navedena, a na kojoj ćete izraditi kartu. Kao podlogu izaberite World Map Simple, a upute za izradu karata možete pogledati na poveznici bit.ly/3g(f(y)be(y). Na karti svijeta nakon toga prema uputama označite navedene države, a kartu preuzmite u digitalnom obliku, a po potrebi je pošaljite predmetnom nastavniku na pregled. Time smo završili današnju video lekciju. Zahvaljujem na pažnji i lijepi pozdrav!